Dobar dan svima. Danas ćemo objasniti nešto što se zove montiranje više video klipova u jedan zajednički klip. Kako ste napravili vaše konje, koje vidimo ovdje u lijevom dijelu zaslona, te iste konje moramo ubaciti u Project Bin kako bismo mogli napraviti to što mi treba. Moramo biti svjesni da ukoliko želimo raditi na našem uratku zajedničkom, moramo namjestiti neku pozadinsku sliku. Ja ću napraviti pozadinsku sliku koja ima veličinu 1920 i 1080. Zašto? Sad ću objasniti. Evo ga. Dakle, moj paint je namješten tako da sada ima veličinu koja je standardna veličina za video uratke na YouTube-u. Tu ću napraviti jednu pozadinu, vrlo jednostavnu, da ne kompliciramo. Napravit ću evo, ovako, neka to bude planina. I još jedna ovdje. To će mi biti pozadina za moj videoklip i stavit ću plavo nebo. Dakle, to mi je pozadina. Gdje moramo tu pozadinu spremiti? Moramo je spremiti u kolekciju gdje su i ostali videoklipovi. Što znači da idem File, Save As, i već sam tamo i sad ću napisati pozadina. Jednostavno, možemo čak ako želimo imati na početku popisa staviti ovako 3A slova i spremiti kao PNG. Kad sam to spremio, vidim je, zatvorit ću Paint, naravno vi možete raditi pozadinu u kojem god hoćete alatu. Ubacit ću unutra u KDN Live tu pozadinu, reći mu, dozvolit mu da se prebaci na profil, na veličinu ovo koja je određena sa slikom, to je dobro raditi u početku, jer taj prvi frame određuje kako će biti velik čitav video. Dozvolim sa switch i sad ubacim u video 1 tu pozadinu. Kad sam to napravio, idem uzeti jedan vaš videoklip. Uzet ću ovaj i ubacit ću ga u KDN Live, to jest ubacit ću ga u scenarij. Sad ću taj videoklip staviti iznad ovog videoklipa koji je zapravo statična slika u video traci 1. Sada, ako pokrenem, tu imamo pregled, je li tako? Pokrenem, vidjet ću sljedeće. Ok, što ovdje nije dobro? Prva stvar koja nije dobra, to je da je prevelik konj. Idemo to srediti. Na koji način? Moramo biti u klipu kojeg transformiramo. Ne valja to što je video klip ovaj koji je iznad slike, prvo što nije proziran i drugo što je prevelik. Kliknemo na videoklip desnim dugmetom i izaberemo Insert an Effect i Transform. Kad sam to napravio, dobijem u desnom dijelu ili gdje god se on nalazi, dobijem kontrolu tog efekta. Što pak to znači? Sad ćemo pogledati. Dakle, kontrola efekta znači da mogu mijenjati veličinu, poziciju i sl. Ja ću sada izabrati da promijenim veličinu. Neka bude 50% od originalne veličine. I ako sad pogledam, vidim da je taj konj sada 50% se smanjio. Kad ste prvi put smanjili, možete ga sad i micati pomoću ovih alata. I smanjivati još. Ja ću ga ostaviti. Međutim, zanima me još jedna stvar. Što sad ne valja? Ne valja? Pozadina, znači bijela pozadina je ona koja smeta i nije prozirna. Zato postoji jedna kartica koja se zove efekti i u toj kartici zaberem Alpha Transform. Ovdje ima više mogućih, Chroma Key se zove efekt, to je basic, bazični. Ja ću uzeti Chroma Key Advanced, znači Color Selection. Zašto? Zato on, ovaj efekt
može se primijeniti tako da izaberete boju koja treba biti prozirna. U ovom slučaju to mora biti bijela boja. Zato uzimam ovaj chroma key. Kako to radim? Jednostavno, uzmem efekt i samo ga bacim na klip. Pustim ga na klip. Sad vidite da imamo prvi efekt, transform, znači veličina, i drugi efekt, malo se spustimo dolje, je taj chroma key, ovaj što sam izabrao. Ovdje je zelena boja određena, kako mi nemamo zelenu boju, onda ćemo uzeti ovu pipeticu ovdje, znači selektor, pick a color, onda screen, znači klikneš tu i dobiješ pipeticu, sad dođeš iznad bijele boje i klikneš na nju. Nije pogodio, aha, znam zašto, samo malo, morat ću ponoviti jer sam bio u ovom modu, tek sada. Sada vidimo da je bijela boja proglašena prozirnom, međutim, također vidimo da su dvije crne trake. Zašto? Zato jer je neko koji je radio taj video je zaboravio ga povećati tako da je ostala crna traka. Međutim, ok, meni to odgovara za sada, da pače vrlo je zanimljivo, jer nam pojašnjava da moramo jako pažljivo planirati. Idemo pokrenuti video. Ima naravno još. Ok, ako želimo istovremeno da mi se pokreće još jedan konj, recimo ovaj tu, morat ćemo dodati novi videotraku novu. Kako se to radi? Na gornjoj videotraci, ova koja je gore, kliknemo desnim dugmetom, izaberemo Insert track i uzmemo AV traku. I kažemo OK. Sad se dodala iznad videotraka 3. E sad ćemo se vratiti natrag na Project Bin. Uzet ćemo ovu kravu, gdje je krava. Stavit ćemo kravu unutra i stavit ćemo je iznad ovdje. Dakle, krava i konj će se istovremeno pokretati. Opet ista priča. Ako pokrenem, vidimo da je krava prekrila sve. Znači, što radimo? Desni klik, insert effect, transform. Sad primjenjujemo insert effect, znači ovaj transform. Malo mu treba vremena da taj efekt uključi. Opet ćemo smanjivati, možete samo doći na size i smanjiti, evo ga. I sad mogu je i pomaknuti ovdje, recimo. I moram također ići u efekte, chroma key, staviti na nju i izabrati boju koja mora biti prozirna. I sad imamo naš video koji, i naravno sve ostale konje i krave i piliće stavljate unutra, ok? Da vidimo. Zašto se to događa? Zašto? Zato jer i ovaj efekt i ova krava ima svoj zvuk. Pogledajte. To je zvuk, znači, koji ometa jedan drugome. Prema tome moram ovaj zvuk sa Ungroup clips, moram uzeti ovaj zvuk i izbrisati ga. Da ne bi smetao. Ne mogu imati, mislim mogu, ali ovo nije dobro. Idemo sad.